ono što je urađeno u javnom sektoru, mislim da se velikim dijelom vidi. Nažalost, i tu nas je zatekao veliki broj problema. Naš cilj kroz reformu javnog sektora jeste bio da napravimo jedan efikasniji, racionalniji, profitabilniji javni sektor koji će pružati bolje usluge građanima, a da sve to zajedno se manje odražava na budžet. Da manje sredstava iz budžeta odlazi za potrebe javnog sektora, znači da javni sektor bude samoodrživ i dugoročno da napravimo jednu poziciju da iz javnog sektora po osnovu dobiti imamo punjenje budžeta. Mislim da je to dugoročno jedna odlična strategija i mi smo napravili već određene korake u tom cilju. Nažalost, tu je bilo i nekoliko teških odluka koje smo morali donijeti, ali koje su nastale kao rezultat jednog nedomaćinskog, nesavjesnog rada u ovom sektoru u prethodnih, reći ću, 20 godina. Kada je riječ o gradskim grobljima, mi smo sa krajem prošle 2013. godine utvrdili da su obaveze ovog pravnog subjekta negdje preko 10 miliona, da već davno nemamo tamo nikakvog kapitala, znači gubitak iznad visine kapitala je već davno prešao na neke milionske iznose i da drugog rješenja osim pokretanja stečajnog postupka za gradska groblja nema. Shodno tome, početkom decembra 2013. godine, direktor gradskih grobalja podnio je nadležnom kantonalnom sudu i zahtjev za pokretanje stečajnog postupka. U ovom trenutku sud je imenovao privremenog stečajnog upravitelja. Negdje početkom mjeseca maja privremeni stečajni upravitelj podnijeće svoj izvještaj sudu i tada će se na konačnoj raspravi, vjerujem, otvoriti ovaj stečajni postupak. Najveće pitanje, pitanje ljudi, pitanje uposlenika gradskih grobalja, koje se kao najveći problem javlja uz naravno imovinu koja je opterećena hipotekama, gdje imamo situaciju da je skoro sva imovina gradskih grobalja opterećena hipotekama i prijeti opasnost od njenog otuđivanja, čak i kada je riječ o imovini koja se tiče javnog dobra, a govorimo tu znači o vjerskim objektima na području lokaliteta gradska groblja, govorimo tu o samim mezaristanima, grobljima, ukopnim mjestima, sve tu u ovom trenutku pod hipotekom. Kad sve te probleme stavimo na jednu stranu, imamo problem negdje oko 50 ljudi koji trenutno radi u gradskim grobljima. Naš zadatak, naša zadaća i naš program je bio da te ljude smjestimo u neki zdravi sektor, a da oni i dalje nastave pružati one usluge građanima koje su pružali do sad. Prije svega mislim na usluge održavanja zelenih površina i taj sektor kao novi sektor mi ćemo vrlo brzo oformiti u drugom javnom preduzeću Visoko i ljude znači koji su neophodni za funkcionisanje i obavljanje tih zadataka ćemo prebaciti iz jednog javnog preduzeća u drugo. Naravno, ovo prebacivanje ljudi pod navodnicima pratit će i prebacivanje sredstava, tako da ćemo program za ljetno održavanje, ljetno i zimsko održavanje zelenih površina povjeriti umjesto jednom, povjeriti drugom javnom preduzeću i na taj način prevazići te poteškoće. Kada je riječ o drugom javnom preduzeću Visočica, bivša Visočica, tu smo u sklopu ove reforme javnog sektora donijeli odluku o promjeni sjedišta, proširenju djelatnosti i promjeni naziva firme. Već vam je jasno zbog čega smo proširili djelatnost, upravo iz razloga da bismo na neki način smanjili negativne utjecaje koji će stečaj gradskih grobalja imati na život općine. Mi svi želimo da imamo i uređene travnjake i cvijeće na ulazu u grad i tako dalje. Znači, mi u tom kontekstu smo donijeli ovakvu odluku i naravno odluka o proširenju djelatnosti tiče se još nekih djelatnosti koje do sad nije niko radio. Jedna od tih djelatnosti je upraviteljstvo u stambenim zgradama kolektivnog stanovanja, gdje imamo problem da uprkos svoj regulativi zakonskoj koju smo donijeli kao općinskom vijeće, još uvijek nijedan kućni savjet nije napravio nijedan sporazum sa upraviteljima i mi trenutno imamo situaciju da se ti objekti uopće ne održavaju. U tom kontekstu proširit ćemo djelatnost, odnosno već smo proširili i djelatnost javnog preduzeća Visoko da se bavi i tim poslovima. Još jedan od poslova je upravljanje parking površinama i upravljanje kompletnom imovinom općinskom. U općinsku imovinu spada jako puno poslovnih, stambenih
pa možda stambenih baš nije pravi izraz, ali potencijalno stambenih prostora i ima sigurno tu prostora za jedno racionalno i profitabilno upravljanje ovom imovinom na jedan sasvim drugi način. Mislimo da ćemo u tom kontekstu preduzeće Visočica vrlo brzo staviti u funkciju. Kada je riječ o preduzeću Visoko ekoenergija, bivše preduzeće Visoko gas, tu smo također donijeli niz pretpostavki kako bismo proširili djelatnost kojom se bavi ovo preduzeće i stvorili preduvjete da ovo preduzeće bude još bolje i još profitabilnije i dugoročno da ostvaruje još pozitivnije efekte na budžet općine Visoko. To je prije svega projekat izgradnje malih hidroelektrana na rijekama Bosni i Fonci, projekat koji smo prezentirali juče, o kojima građani, vjerujem, znaju puno, pa evo neću dalje uzmati vrijeme da o tome pričam. Znači, kada je riječ o javnom sektoru, mislim da smo tu pokrenuli puno stvari koje će dugoročno dati pozitivne efekte, ali da smo još uvijek, rekla bih, ipak na početku ovih dešavanja i da će nam trebati jako puno energije da dođemo do naših konačnih ciljeva. Ponavljam, naš konačni cilj jeste efikasno, racionalno upravljanje javnim dobrima, javnom imovinom i bolja usluga građanima nego što se to trenutno radi.